ne mogu ja ovako. Dođi ništa pod Sad ćemo ići svi tamo prema crkvi. Gore.
svoju ženu. Uzimam. Obećavaš li joj vjernost u dobru i zlu, u zdravlju i bolesti? Obećavam. Hoćeš li je ljubiti i poštivati u sve dane života svoga? Hoću. Martina, uzimaš li dragu za svoga muža? Obećavaš li mu vjernost u dobru i zlu, u zdravlju i bolesti? Obećavam. Hoćeš li ga ljubiti i poštovati u sve dane života svoga? Hoću. Gospodin vam bio dobrostiv, potvrdio privolju što je pred crkvom očitovat ste, ispunio vas svojim blagoslovom i što je Bog združio, čovjek neka ne rastavlja. Amen. Martina primila prstan, znak naše ljubavi i vjernosti u ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Drago, primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i vjernosti. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Eto, sad šta ću vam reći? Na svjetlo stavite pečat svojim područjem. Blagoslovi ovoj mladenci i njihovu obitelj blagoslovom svoga Nazaretskog doma, koji živiš i kraljuješ uvijeke